Kreatori istine u standardnom sastavu. Marko Ljubić i Marin Vlahović u petak 16. lipnja u 20 sati i 5 minuta u eteru Mreže TV, Diadore TV, Dalmacije TV te u ostalim terminima u eterima Dubrovačke televizije, Slavonsko-brodske televizije i Radio televizije Herceg Bosna potpuno razotkrivaju pozadinu, sudionike i nositelje vjerojatno presudne interesno-političke bitke za moć u Hrvatskoj, koja će usmjeriti procese u zemlji i utjecati na razvoj političkih odnosa u izbornoj godini. Tko, kako i zašto proizvodi i plasira politikanske mamce naciji s ciljem prikrivanja dramatičnih sukoba za vlast i moć i koji mediji služe kao instrumenti prljavog obračuna predatora protiv Hrvatske. Marko Ljubić i Marin Vlahović u emisiji Kreatori istine.